Pa zahtjev je samo jedan, a to je da ih vlada ne izostavi od jednokratne pomoći u iznosu od 1080 maraka. Podsjećamo da je vlada pronašla novac za budžetske korisnike nakon što su im sindikati obrazovanja te državnih službenika i namještenika najavili štrajk. Ovdje se okupio velik broj zdravstvenih radnika od, kako oni kažu, Neuma do Konjica i traže da ih vlada ne izostavi iz ove odluke, dakle, o jednokratnoj pomoći. U međuvremenu je stigla reakcija iz Ministarstva zdravstva, rada i socijalne zaštite HNK u kojoj se navodi da su zahtjevi medicinara opravdani, ali da je nedopustivo da se ponovo sva odgovornost pokuša prebaciti isključivo na vladu Hercegovačko-neretvanskog kantona, koja je osnivač od 4 od 16 zdravstvenih ustanova u kantonu i da su samo ove godine već izdvojena sredstva za zdravstvene ustanove u iznosu od 13 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, kažu da se između ostalog obrati i drugim osnivačima kao što su gradovi i općine. Protestima ovdje nije kraj, za srijedu su najavljeni protesti i vatrogasaca koji također nisu obuhvaćeni ovom odlukom, a kažu da bi u štrajk mogli i komunalni radnici koji su za sada također ostali bez ove jednokratne pomoći. Dakle, turbulentan kraj godine u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. Evo, za sada ispred zgrade vlade toliko. Studio.